Savez hrvatskih športova grada Zagreba održao je okrugli stol pod nazivom Izvrsni rezultati uz minimalna ulaganja. Na okruglom stolu aktivno su sudjelovali športaši i osvajači medalja, brojni stručnjaci iz zagrebačkog i hrvatskog športa, a teme o kojima su govorili su proračunsko i izvanproračunsko financiranje hrvatskog športa u gradu Zagrebu, pozicija hrvanja unutar športa grada Zagreba i pogled na nove kriterije Zagrebačkog športskog saveza, te možemo li hrvanje smatrati športom od strateške važnosti za Zagreb i Republiku Hrvatsku. Zaključak i formula uspjeha mogli bi biti potpisivanje ugovora s Ministarstvom obrane Republike Hrvatske, koje se pokazalo kao vrlo dobro rješenje za daljnju perspektivu hrvanja. Analizirajući odnos između cijene športskih programa u hrvanju i ukupnih društvenih i ekonomskih koristi koje su produkt tog ulaganja, hrvanje je primjer športa u kojemu uz relativno malo financijskog ulaganja moguće postići vrhunske rezultate. Postignuti rezultati zagrebačkih hrvača na najvećim međunarodnim natjecanjima kruna su dobro postavljenog sustava unutar hrvačkog športa. Obzirom na sve ekonomske i društvene vrijednosti koje dolaze od športa, šport ne bi samo trebao biti tretiran kao dobrovoljna djelatnost, već kao djelatnost od strateške važnosti za društvo i pojedinca. Sufinanciranje gradskih selekcija najkvalitetnijih hrvača, sufinanciranje športskih kampova, bolja skrb o darovitim športašima, kvalitetnije valoriziranje i nagrađivanje rada najkvalitetnijih trenera i stručnjaka u hrvatskom športu trebala bi biti jedna od smjernica kada je riječ o pozicioniranju i planiranju hrvanja unutar HAO-a i Zagrebačkog športskog saveza.